Dobro, znači, sada mi je cilj nekako objasniti onu formu koju smo napisali za koeficijente onih trigonometrijskih redova, pa krenut ćemo sa vezom s linearnom algebrom. Ovo služi kao nekakva motivacija. Dakle, prisjetit ćemo se malo teorije unitarnih prostora. Odnosno jednog primjera takvog unitarnog prostora. Znači, označimo sa V vektorski prostor neprekidnih funkcija. Definiranih na segmentu minus pi pi sa vrijednostima r. Rekli smo da je to unitarni prostor, znači imat ćemo definiran skalarni produkt. Taj skalarni produkt ste već vjerojatno vidjeli, znači definiran je integralom. Znači skalarni produkt dviju vektora f i g, znači dviju funkcije f i g, će biti integral od minus pi do pi f od x g od x d od x. Naravno, sad bi trebalo pokazati da ovako definirano presjekavanje zbilje zadovoljava sve one aksiome skalarnog produkta, ali to ste već vjerojatno radili na linearnoj algebri. Dobro, i sad ono što nas zanima će biti ovaj sinus i kosinus funkcije, odnosno njihovi međusobni skalarni produkti. Pa isto, bez puno raspisivanja, samo ću napisati ono što vrijedi, a to onda možete lako sami izračunati. Znači, ako skalarno pomnožimo 1 sa kosinus nx, dobit ćemo isto što i dobijemo kad 1 pomnožimo sa sinus nx, dobit ćemo 0. Kad pomnožimo sa kosinus od mx, također ćemo dobiti 0. Dobro, kad sinus pomnožimo sa sinus, dobit ćemo nulu ako je m različito od n, a pi inače. I ostalo mi je još kosinus puta kosinus. Ista stvar, nula ako je m različito od n, a pi inače. Dobro, sad ako se sjetite onog pojma ortogonalnosti, odnosno pojma ortonormiranog skupa, onda možemo reći da je skup sad jednom, sve ove funkcije ćemo normalizirati. Znači imat ćemo funkcije sinus od nx, pa ćemo to podijeliti sa koren iz pi. Znači, zašto dijelimo sa koren iz pi? Zato da kad uzmemo skalarni produkt ovakvih funkcija ovdje tu, da dobijemo 1, a ne pi. Isto tako i sa kosinusom. Znači, ove ovdje tu funkcije čine ortonormiran skup. Znači, različiti elementi ovog skupa su međusobno okomiti, a skalarni produkt svakog tih elemenata sa samim sobom je jednak 1. E sad, što nam ta ortonormiranost, odnosno ortogonalnost, omogućava? Zašto nam je to korisno? Pa, ajmo se prvo prisjetiti teorije konačno dimenzionalnih vektorskih prostora.
znači primijetimo da je ovaj ovdje vektorski prostor neprekidnih funkcija beskonačno dimenzionalan. Samim ovaj skup je ovdje beskonačan. Svi ovi vektori ovdje su linearno nezavisni. E sad, ajmo se prisjetiti malo konačno dimenzionalnih unitarnih prostora. Znači, iz teorije unitarnih znamo da ako je skup E1 do EN, dakle ovdje imamo sad konačan skup, ortonormirana baza nekog vektorskog prostora duplove, onda za svaki vektor iz tog duplog V-a vrijedi sljedeće. Vrijedi da ga možemo, znači, jasno, možemo ga prikazati u toj bazi, ali ne samo to, nego točno znamo prikazati koeficijente u tom prikazu pomoću skalarnog produkta. Dakle, ti koeficijenti su jednaki ovim ovdje brojevima. Kad imamo, recimo da imate vektorski prostor, da imate bazu i sad želite prikazati neki vektor u toj bazi, dakle to je standardni problem. E sad, ako je ta prostor unitaran, odnosno ako je ova baza ortonormirana, onda imate jednostavan odgovor na to pitanje, čemu su jednaki ti koeficijenti. Znači, te koeficijente na ovaj način definirano pomoću skalarnog produkta. Dakle, povežite to sa onime što nas zanima. Dakle, nas, ako se sjetite, dakle, ove diskusije sa Fourierovim redovima, dakle nas zanima za onu konkretnu funkciju f od x kako odabrati one koeficijente dn, tako da funkciju f od x možemo prikazati kao, dobro, tamo imamo linearnu beskonačnu kombinaciju, dakle imamo red, ali zato i govorimo o ovome samo kao analogija, ne kao o dijelu te teorije. Dakle, što nam ovo sugerira? Da ako želimo pronaći one koeficijente, dakle, u onom prikazu, da trebamo pogledati na skalarni produkt. Dakle, po analogiji sa konačno dimenzionalnim slučajem, za funkciju f iz onog našeg vektorskog prostora v, dakle prostor neprekidnih funkcija na 0,1, definiramo sljedeće brojeve. Dakle, an će biti skalarni produkt od f-a sa kosinus nx, a bn će biti skalarni produkt sa sinus nx. Znači ovdje će n ići od 0 pa nadalje, a ovdje će n ići od 1 pa nadalje. I onda definiramo Fourierov red funkcije f sljedećom formulom. Dakle, imat ćemo a0 kroz 2 plus suma
kada n ide od 1 pa do beskonačnost, an kosinus nx plus bn sinus nx, gdje su ovi an-ovi, bn-ovi ovako ovdje definirani. Znači, još jedan put, nismo sad ništa dokazali, znači samo smo motivirali definiciju Fourierovog reda. Znači, motivacija je išla preko konačno dimenzionalnih unutarnjih prostora i ove ovdje relacije. Jer kad bi isto vrijedilo i za ovaj beskonačno dimenzionalni vektorski prostor, onda bi upravo ovako, dakle, definirali ove an-ove i bn-ove. Dakle, da bi dobili koeficijent uz kosinus od nx, skalarno pomnožimo f sa kosinus od nx, a skalarno je upravo, znači upravo je to ovaj produkt dan sa onim integralom. Dakle. I sad ovo zbilja funkcionira. Znači, sad smo definirali taj Fourierov red, ali ono što nas bilje zanima je smo mi to dobro napravili. Dakle, hoće li taj Fourierov red konvergirati funkciji. Znači, ajmo ga nazvati sa s od x. Znači, pitanje je kada je taj s od x jednak f od x. E sad, kao što sam rekao, ima cijela za toga, imate cijeli kolegi zapravo o tome. Ali mi ćemo sad samo jedan jednostavan teorem bez dokaza iskazati. Sad ćete dobiti mali dojem o čemu se to radi. Znači, krenimo od funkcije f sa minus pi u pi. Tako da vrijedi sljedeće. Prvo, funkcija f ima najviše konačno prekida. I to prve vrste. Na minus pi, pi. Drugo, funkcija je po dijelovima monotona. To su pretpostavke, zaključak je sljedeći. Tada Fourierov red funkcije f konvergira za svaki x iz r. Neka je s od x, odnosno neka s sa r u r, suma Fourierovog reda. Ako je
f neprekidna u nekoj točki intervala minus pi pi, onda je s od x jednak f od x. Također, možemo nešto reći o limesima s lijeva i s desna, dakle, u rubovima, odnosno u vrijednostima funkcije u rubovima, dakle, znači ta vrijednost je jednaka limesu s lijeva u točki pi plus limesu s desna u točki minus pi kroz 2. Evo, znači to je primjer jednog takvog teorema koji nam pod nekim uvjetima garantira tu konvergenciju. I sad, ove ideje možete primijeniti na onom primjeru sa jednadžbom provođenja, dakle, dobit ćete one formule. Samo da možete onda razmisliti za domaću zadaću, znači kako to da se u, znači ako se sjetite onaj zapis, u onom zapisu funkcije f od x smo imali samo sinuse. Znači pitanje kako to da se u tom zapisu nalaze samo sinusi. Znači kako to da se ta funkcija može prikazati samo pomoću sinusa, da vam kosinus i ne treba. Dobro, to bi bilo sve vezano uz Fourierove redove, dakle, čisto ovako da dobijete dojam o čemu se tu radi. Isto tako, to je bilo sve za ovaj kolegi. Želim vam da se dobro pripremite sad za kolokvij, a onda poslije i za usmeni, dakle. Pa sad, ako ćete imati problema na usmenom, dakle, nema nekih problema, zato što imate cijelo ljeto, dakle, za učenje, pa ako ne prođete ovaj pismeni iz prve, dakle, imat ćete onda u 9. mjesecu, dakle, ako ne prođete ovaj usmeni iz prve, imat ćete onda u 9. mjesecu popravni, dakle. Nije kao kod analize jedan problem sa time da sve moramo obaviti u tih par tjedana, dakle, imate više vremena za učenje. Recite. Znači, usmeni će najvjerojatnije krenuti u ponedjeljak. Dakle, koliko je utorak, usmeni će krenuti u ponedjeljak. Recite. Pa, za pet, znači, da, sve ima, da, bit će, mogu pitati za ocjenu pet, recimo tako. Još neko pitanje? Ništa onda. Sretno dalje.